Anušiću za obavljanje dužnosti potpredsjednika Vlade Republike Hrvatske i ministra obrane. Molim glasovanje. Glasovalo je 132 zastupnica i zastupnika, od toga 77 bilo je za, 55 bilo je protiv. Tako da je iskazano povjerenje Ivanu Anušiću za obavljanje dužnosti potpredsjednika Vlade i ministra obrane Republike Hrvatske. Poštovane gospođe i gospodo zastupnici, iskazivanje povjerenja stekli su se uvjeti za davanje prisege Republike Hrvatske. Prisega se daje na način da predsjednik sabora izgovara tekst prisege i nakon toga proziva pojedinačno članove Vlade, članovi Vlade daju prisegu tako što ustaju i izgovaraju prisežem. Tekst prisege glasi: prisežem da ću dužnost člana Vlade savjesno i časno obnašati, poštivati Ustav, zakone i pravni poredak, te se zalagati za svekoliki napredak Republike Hrvatske. Ivan Anušić, potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske i ministar obrane. Prisežem.